Poštovani gledalci, večeras u Varešu, evo po prvi put možemo da prisutujemo jednom iftaru, zajedničkom ručku Bošnjaka, Muslimana koji na taj način prekidaju post mjeseca Ramazana. S nama veliku čast svakako je i gospodin fra Mirko Majdandžić, ako sam dobro rekao. Dobro ste rekao. Možete nam nešto reći, ukratko reći o sebi i o vašoj župi u Varešu? Ja sam fra Mirko Majdandžić, župnik sam trenutno ovdje župe Svetog Mihovila u Varešu. Evo već 7. godina i evo i večeras sam ovdje pozvan da zajedno podijelimo tu radost iftara. Kakav je to osjećaj, evo, ne znam da li vam je ovo prvi put biti na jednom iftaru ili ručku sa Bošnjacima u vašem gradu? Nije prvi put, ovdje u Varešu već godinama pozivaju me prvo u Stupni do, tu sam najčešće bio, evo i sutra će gore biti u Stupnom dolu također iftar organiziran i otići ću i gore. Ovako, ja mislim ovo, da su ljubav i dobrota, to su dvije kategorije u ljudskom životu koje se ne daju svezat, ne daju se zagraditi u jednu zajednicu, nego u biti, i ljubav i dobrota jest da se šire. Ovo je svakako jedan od primjera suživota i vrednosti Bošnjaka i katolika, da tako kažem, u Bosni, da imaju mogućnost da konačno nađu zajedničku riječ i žive u miru. Pa ovdje su ljudi uz sve teškoće koje su bili, mislim, stoljećima, mi ovdje pronalazimo i našli smo načine kako ćemo živjeti zajedno. Dobro što se ponekad, ne znam, nija, malo poklekne ili možda skrene se u stranu, to je drugo, ali inače, ljudi ovih prostora su primjer sigurno za Evropu kako se može živjeti. Ponekad hoće nas učiti ovdje kako se živi, a vjerojatno bi trebalo od nas ponešto naučiti. Jer, opet ću ponoviti, ljubav i dobrota koju čovjek ima u srcu, ona imaju jedino smisla kad se podijele s drugima, jer tad se umnažaju. A ovo je večeras, evo, primjer te i dobrote i ljubavi.